Dobar dan, draga djeco i dragi naši sport lajfovci. Danas nastavljamo sa trenicima iz naše škole sporta i zdravog života. Nastavljamo sa učenjem i usavršavanjem košarkaških vještina i naravno, kao i na početku svakog treninga, moramo se dobro zagrijati i razgibati. Počet ćemo sa vježbama, a do zagrijavanja nam je danas potrebna jedna lopta. Ako je košarkaška super, ako nije, možete koristiti bilo koju drugu loptu koju imate. Vidimo se na sljedećem treningu. Pozdrav svima.